mnogo duša svojom jednostavnošću i svojom predanošću Bogu. Evo i sam sam bio bogoslov na njegovom proglašenju svetim 1983. u Rimu i tada ga je papa, evo sada sveti Ivan Pavao II, proglasio svetim i zaštitnikom ispovjednika. Evo znamo, vjerojatno ste mnogi posjetili u Padovi njegov samostan i bili na njegovom grobu i vidjeli tu njegovu sobicu koju je on ispovjedao gotovo čitave dane i noći. On je dakle velik apostol pomirenja. On je bio neprestano na raspolaganju onima koji su se željeli ispovjediti, a kada su njemu otkrili dušu koja ih razumije i svećenika koji doista govori Božje riječi, grnulo je veliko mnoštvo iz čitave Italije, pa čak i izvan granice dolazili su ljudi i čekali satima na red da se ispovjede kod tog svetog redovnika Kapucina. Evo zašto je papa njega proglasio zaštitnikom ispovjednika i zašto je on za sve svećenike uzor kako se ispovjeda? Zato što je u svojoj osobi utjelovio ono što smo čuli u Evanđelju, dobrog pastira. On je Krista pokazivao to milosrđe, kao što smo čuli u zbornoj molitvi, prema griješnicima, do te mjere da su njemu griješnici, dakle pokornici, mogli prepoznati veliko Božje milosrđe. Isus koji se naziva dobrim pastirom, koji smo slavili nedjelju dobrog pastira, on je ispričao tu prispodobu kako je pastir imao 100 ovaca i jedna neka